na primjer, na sastanak radnike Dioke Kamenskog, ono i, znači, onda se još uvijek znamo u kakvom problemima i kakvim stanjima, traži sastanak sa vama, kaže da se nikad niste sastali sa njima kad ste postali gradonačelnik. Želim, znači, zato što želim naći neko rješenje koje sam tražio od Ministarstva financija pismeno da mi odgovore, s obzirom da se promijenio i ministar, da li je moguće da grad Zagreb, što bi mi odmah napravili, otpiše svoja potraživanja u stečajnom postupku za Dioki. Pošto je za Kamensko, kao što znate, je i završio stečaj. Što se tiče, i tu za sada, evo, tražili smo i podatke, da idemo sa nekim drugim modelom, tražili smo podatke koje smo jako dugo čekali od Trgovačkog suda, da vidimo koliko uopće takvih poduzeća, ako više sa nekom pomoći radnicima, koja se onda ne može dati samo za jednu ili dvije firme, nego bi se morala dati za sve firme koje su u stečaju i gdje postoje radnička potraživanja za plaće, da vidimo koliko bi to onda bio financijski efekt na grad. Ne možemo donijeti odluku, a da ne znamo koliko je takvih firmi i nažalost jako dugo čekamo te podatke od Trgovačkog suda. Ali evo, i sad smo, čini mi se, čak i dobili odgovor prije tjedan dana da oni teško mogu dobiti takve uopće podatke izvući. Znači, radimo na tome da nađemo model. Znači, nije poanta samo primiti radnike, potapšiti po ramenu, nego radimo rješenje da riješimo njihov problem.